Se kod Rudolfove vojarne. Na ovoj staciji čućemo odlomke, fragmente i skrležine ekspresionističke poezije. Pješačke vojarne Kraljevića Rudolfa, ili ti poznatije kao Rudolfove vojarne. Kompleks u početku sastavljen od 13 zgrada, uglavnom dvokatnica većih dimenzija. Nalazili su se na rubu kompleksa koji se nalazio između Ilice, Kolodvorske ceste 2, ulice Matka Talovca i ulice Matije Antuna Revkovića. Ova poezija trebala bi propitati odnos između ovozemaljskog okolja i postojanja više sile kao mogućnosti obnove optimalne projekcije pogleda u budućnost uz neizbježno putovanje. Stoljeće nakon izgradnje ovih vojarni, negdje u ožujku 1978. došlo se do zaključka kako središte grada baš i nije najpovoljnije mjesto za vojarne. Stoga su one napuštene. Tu prigodu iskoristio je redatelj Volker Schlander za snimanje filma Limeni bubanj. Tijekom snimanja verističke scene osvajanja glavne pošte poljskog koridora u Gdańsku, snimljeno je rušenje dijela zgrada. Preostale su ove 4 koje vidite i od tada do danas mijenjale su često svoje namjene. Recimo tako da je od 1986. do 1993. ovdje bio odsjek za novine i časopise Nacionalne sveučilišne knjižnice. U međuvremenu danas su u njih smještene brojne kulturne, gradske, državne institucije, čemu svjedoče i ploče koje se nalaze s njihove prednje strane. Naslov ove stacije je Topovi tutnje ili Lamentacije sudbine.